Kopitar je tako na jugoistoku od Alpa za budući razvoj zacrtao samo dva književna jezika, slovenski i srpski. Lijepo se to vidi kada zauzimajući se da Kajkavci ostanu pri svojem književnom jeziku i ne preuzimaju drukčiji, stiliziran štokavski, podupire i hrabri Ignaca Kristijanovića, koji se odupirao preporoditeljima i htio ostati pri kajkavskom književnom jeziku. Već 1810. kada su njegove zamisli tek sazrijevale, a Vuk Karadžić još živio u Karađorđevoj Srbiji, pisao je Kopitar Dobrovskomu, drugomu utemeljitelju slavistike, kako zagrebački bogoslovci nemaju prave predodžbe o svojem hrvatskom narječju, kajkavskom, nego smatraju da je dubrovački štokavski pravi i bolji jezik. Kopitar nije znao da kajkavske Hrvate, i kraj sve njihove jezične bliskosti Slovencima, s Dalmacijom veže bratska i mistična ljubav, fraternus et mysticus amor, kako je 1832. pisao Ivan Derkos. Ta se ljubav pokazala jačom od Kopitarovih pragmatičkih zamisli.